uistinu želio bih pozvat na zajedništvo. Pojedini ljudi su posljednje vrijeme istupili u javnost, pa neki iz Hrvatskog nogometnog saveza, prozivajući Torcidu kao nekakvu orionašku skupinu, kao skupinu koja je organizirala ove incidente i nerede. Isto tako to najoštrije osuđujem. I zaista bih molio sve takve dušebrižnike i samozvane domoljube da više ne koriste takav riječnik i da Torcidu ne prozivaju na taj način. Torcida je dala niz poginulih hrvatskih branitelja, ogroman broj torcidaša sudjelovao u Domovinskom ratu. Kažem, ogroman broj njih i ranjen. Danas djeca tih hrvatskih branitelja su okosnica hrvatske Torcide. To je za mene apsolutno neprihvatljivo i ne želim više čuti takve stvari od njih i uistinu degutantno slušati takve teorije. Isto tako, spomenuo sam i da se Torcida definitivno ne smije etiketirati kao bilo kakav organizator, a svi oni pojedinci, kako rekoh malo prije njih, najoštrije osuđujem i oni moraju snositi konsekvence za svoje djela, znači moraju snositi isto tako kako mi je neprihvatljivo da pojedinci etiketiraju Torcidu kao rivnašku organizaciju, također mi je neprihvatljiv odnos pojedinaca iz HNS-a prema gradu Splitu, prema Splitu i prema Hrvatskom nogometnom klubu Hajduku. Možda se neće Goran složiti, ali za mene je Hajduk ipak najveći hrvatski klub sa punim uvažavanjem Dinama. I kažem, evo, odrastao sam na toj pjesmi, tako da me razumijete što hoću kazati. Ali Hajduk stvarno zaslužuje puno kvalitetniji i bolji odnos od ljudi iz Hrvatskog nogometnog saveza. I to se iz korijena mora promijeniti, definitivno se moraju popraviti odnosi.